Dugo su se godina hrvatska poduzeća koja rade u Njemačkoj i drugim evropskim zemljama borila da dobiju veći broj radnih dozvola za radnike. Danas kada posla ima na pretek, nema dovoljno kvalificiranih radnika. To se posebno osjeti nakon što su prošle godine ukinute zaštitne mjere i omogućen slobodan pristup tržištu rada u većem broju zemalja zapadne Europe. Kako se u tim okolnostima snalaze naše tvrtke? Za Glas domovine govori stručnjak za inženjering i poslove montaže iz Minhena, Đuro Božanović. Đuro Božanović, zaposlenik je tvrtke koja na poslovima montaže i inženjeringa radi u Njemačkoj, Hrvatskoj, Mađarskoj, Južnoj Africi i još nekoliko zemalja. Podrijetlom je iz Slavonskog Broda, nekadašnjeg bazena kvalitetnih montera, zavarivača i radnika različitih kvalifikacija u industriji. Danas je taj bazen gotovo presušio. Teško je reći gdje su najveći problemi, zapravo možda trenutno najveći su problemi s radnom snagom koje u Europi ponestaje, stručnom radnom snagom koje u Europi ponestaje sve više i više. O otvaranjem granica, recimo ako govorimo o Republici Hrvatskoj od 2013. godine, uistinu je jako puno ljudi otišlo u druge zemlje Europske unije, potražilo si radno mjesto u stranim kompanijama. Kako bi ispunili ugovorne obveze, vlasnici hrvatskih poduzeća nerijetko u posljednje vrijeme uzimaju radnike iz drugih zemalja u okruženju. Onu bazu mi kvalitetnog kadra imamo i rukovodećeg iz Republike Hrvatske, što je još uvijek ostalo. Dakle, ja kad sam rekao da nema, nisam rekao da nema... Nema ga dovoljno. Ali ono što ima, to je uistinu kvalitetno, samo nažalost mladi kadar nije uspio učiti. Mi, iz drugih zemalja Europske unije, Slovačke, Mađarske, sad nešto pokušavamo iz Bugarske, Srbije itd. Imate posao i dalje u Južnoj Africi? U Južnoj Africi imamo posla i dalje, do 2022. Godine tamo traje projekat i to je jedan od razloga trenutnog nedostatka radne snage u našoj branši u Republici Hrvatskoj. Iz razloga što samo u našoj tvrtci radi oko 300 zaposlenika iz Republike Hrvatske i Južne Africe, što je velika brojka. Iz drugih konkurentskih tvrtki također, možda toliko ili čak i više, to je jako puno, ako 700-800 ljudi ode van sa iskustvom, tamo ne mogu djelatnici ostvariti pravo na radnu dozvolu ako nisu takozvani supervizori ili rukovodeća radna snaga. I vjerojatno je to jedan od razloga zašto je trenutno u Hrvatskoj nedostatak radne snage u metaloprerađivačkoj industriji. Dodatni problem za hrvatske tvrtke koje rade primjerice u Njemačkoj jest i direktiva Europske komisije o jednakim plaćama za radnike u njemačkim i stranim tvrtkama koje posluju u toj zemlji. Mislim da nije realno samo tržište Savezne Republike Njemačke. Samo tržište i natjecanje za dobivanje posla u Njemačkoj je dosta diskutabilno. Dakle, mi kao hrvatska tvrtka moramo uistinu biti izuzetno konkurentni da bi dobili posao kao prva ruka. Ako se uvedu određeni nameti hrvatskim tvrtkama, kao što se to sad govori, ja mislim da ćemo mi biti sve manje konkurentni, a da će strane kompanije s tim profitirati, odnosno da će radna snaga iz Republike Hrvatske prelaziti u tvrtke zemalja većih ekonomskih mogućnosti. Iz razloga, trenutno naši djelatnici ostava, a to je pravo na smještaj koji im tvrtka plaća, pravo na prijevoz koji im tvrtka plaća i pravo u konačnici na povrat poreza, odnosno radi odvojenog života. U tom slučaju to više neće niti djelatnici dobivati, a tvrtke neće moći plaćati neto i to sada mogu.